Draga braćo I sestre, slavimo Veliki četvrtak, dan prevažan za našu vjeru I liturgijski veoma bogat. To je dan kada u crkvi tradicionalno postoje dva slavlja. Ujutro se svi svećenici biskupije okupljaju oko svojega biskupa u katedrali I obnavljaju sva svećenička obećanja koja su dali u trenutku ređenja. I to je misa kada se posvećuju ulja koja će kasnije biti upotrijebljena kod služenja sakramenata. Navečer župljani župa se okupljaju u svojim crkvama I slavi se jedna druga misa. Taj dan su samo dvije. Ta druga misa je misa večere Gospodnje, kada se spominjemo ustanovljenje Euharistije I kada se spominjemo ustanovljenja Svetoga reda. Evo, da bismo razumjeli o čemu se radi u večerašnjem slavlju, moramo krenuti od Evanđelja. Jer današnja misa, ova večerašnja je obogaćena jednim posebnim obredom, znakovitim, a to je obred pranja nogu. Kaže u prvoj rečenici evanđelist Ivan, bijaše pred Blagdan Pasije. Već u prvoj rečenici se spominje što se točno slavi, o čemu se radi. Evanđelje nas dakle uvlači u slavlje židovske Pasije. Mi moramo znati da svi sakramenti crkve na neki način, a osobito Euharistija, vuče svoj korijen iz tog židovskog slavlja, iz te židovske liturgije. I ništa zapravo nije moguće razumjeti do kraja u našoj kršćanskoj liturgiji ako se ne vratimo na ovaj ili na onaj način na ta drevna liturgijska slavlja Paske u židovskom narodu. Te večeri je Isus slavio židovsku Pasku. Slavio ono što su slavile I druge obitelji. On je činio jedan kućni obred koji se sve do današnjeg dana zadržao u židovskom narodu. I ta liturgija Pasha je bila obogaćena nizom malih obreda, nizom malih znakova koji nam pomažu shvatiti što se I danas događa u ovoj našoj liturgiji ovdje večeras. Jer ne možemo razumjeti ovu gestu pranja nogu koju ćemo učiniti nakon ove propovjedi bez da se vratimo na to slavlje židovske Pasije. Naime, u trenutku kada se trebala slaviti Pasija, neposredno prije početka, najmlađi član obitelji, najmlađi, najmanji po dostojanstvu, ide od jednog člana obitelji do drugog I pere im ruke. To je bila dužnost najmlađeg u obitelji. A mi znamo da sva četiri evanđelja, I Matej, I Marko, I Luka, I Ivan, govore da se upravo u tom trenutku, prije nego što je Isus započeo slavlje Pashe, među učenicima povela jedna rasprava. Rasprava s pitanjem tko je najveći, tko je najuzvišeniji među učenicima. I dok su se oni raspravljali među sobom ko je najvažniji, nitko nije htio ustati I oprati ruke drugima, jer bi time priznao da je najmanji, da je najmlađi. I dok oni raspravljaju, Isus ustaje, učitelj ustaje I pere svima, ali ne ruke, nego noge, svim učenicima koji su tamo bili prisutni. I time se Isus stavlja na zadnje mjesto. Time Isus čini od sebe najmlađeg, najmanjeg, onoga s najmanjim dostojanstvom. I to je prilika za Isusa da kaže riječi, razumijete li što sam vam učinio? Vi mene zovete učiteljem gospodinom, pravo velite jer to jesam. Ako dakle ja, gospodin I učitelj vama oprah noge, treba da I vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao, da I vi činite kao što ja vama učinih. Drugim riječima, Isus se nije odrekao svojega dostojanstva. Nije se odrekao svoje vlasti, nego je pokazao učenicima kako se ta vlast vrši, na koji način se živi to dostojanstvo koje mu je bilo dano. Pravi učitelj
nije onaj koji se uzvisuje. Pravi učitelj je onaj koji zna služiti. Prvi je onaj koji služi, koji zna sebe i svoj život staviti u službu drugih. To je Isus poručio učenicima. S tom gestom. Ali to nije sve. Mi smo time samo zagrebali prvi sloj večerašnjeg evanđelja. Jer dok se odvijalo to među učenicima, Petar kaže: Gospodine, zar ti da meni pereš noge? Evo, mi obično tumačimo tu Petrovu rečenicu govoreći da je Petar eto bio želio sačuvati Isusovo dostojanstvo. Mi se fokusiramo na to da je Isus ponižen time što pere noge i da je Petar eto zatečen tom Isusovom gestom. Ali ovdje se radi o nečem posve drugom. Naime, da bismo shvatili o čemu se ovdje radi, ispričat ću vam jednu kratku priču koja se dogodila baš danas ujutro. Jedan župnik mi priča kako ga je nazvala jedna gospođa danas ujutro i rekla mu: Velečasni, zašto vi perete noge uvijek muškarcima ili djeci? Maybe smo mi mogli to nekako napraviti da koji puta uključite i žene u taj obred. I župnik joj kaže: Gospođo, odlična ideja. Vi ste večeras prva. I kad je ona shvatila da će ona morati pred svima skinuti cipele i čarape i izložiti svoja stopala pogledu drugih i da će njoj župnik oprati noge, ona je rekla: Ma možda ipak bolje da to učinite drugima. Možda ipak bolje da se zadržimo na muškarcima i djeci. Jer ima neka zanotica tamo koja nije baš pogled ugodna. Braći i sestre, o čemu se radi? Dopustiti nekome da ti opere noge nije jednostavno. Nije ugodno. Dotaknuti si stopalo. Dopustiti nekome da ti dotakne stopalo. Vratite se u Jeruzalem. Pustinski grad. Grad pun pjeska i pun prašine. Gdje su ljudi hodali u sandalama i dan danas hodaju. Noge su bile najprljaviji dio tijela. Bilo je dovoljno napraviti 2-3 koraka po cesti vani i stopala bi bila jako prljava. Dakle, stopala su prljavi dio, osjetljivi dio, dio koji je izložen, nešto što se ne dira. Zanimljivo da židovini robove nisu tražili da peru noge svojim vlasnicima, svojim gospodarima. Stopala su bila smatrana intimnim dijelom tijela. To je bilo nešto čemu nitko nije imao pristup. Čije bismo to mogli usporediti? Tu Isusovu gestu pranja nogu. Zamisli da si bolestan i da si nemoćan i da ležiš u krevetu i ne možeš ništa. Nisi samostalan. I trebaš pomoć oko svega, pa i oko onih najosnovnijih stvari, ljudskih, oko obavljanja nužde. Dopustiti nekome da ti pomogne oko toga, da te dotakne tamo gdje si osjetljiv, gdje je nelagodno, gdje osjećaš stid, sram, to je veliko poniženje. Mnogi su naši starci u situaciji da ne mogu sami. I to je jedna barijera koju nije lako preskočiti, dopustiti drugome da ti pomogne. Dopustiti dodir tamo gdje smo osjetljivi. To je veliki problem, to je veliko poniženje. I ta Petrova reakcija: Gospodine, zar ti da meni pereš noge, to nije poniznost. To je sram. To je stid. To je nelagoda. Petar ima problem. On ne želi dopustiti Isusu da vidi njegovu nečistoću, da vidi njegovu prljavštinu. Ne želi da ga Isus dotiče tamo gdje je osjetljiv, tamo gdje ga nitko ne smije dotaknuti. Evo, malo po malo dolazimo do onoga što je bit večerašnjeg evanđelja. Kaže Petar: Nećeš mi prati nogu nikada. Petru je neugodno. Petra je sram. A Isus mu kaže: Što ja činim, ti sada ne znaš.
Ali shvatit ćeš poslije. Poslije čega? Što to Isus govori Petru? Zašto Petru kaže da će to shvatiti poslije? Što se još treba dogoditi u Petrovom životu da Petar konačno shvati? 3 godine hoda s Kristom. 3 godine je zajedno s njim. Prisutan je svugdje, pa i tamo gdje drugi učenici nisu. Riskirao je sve. A Isus mu kaže, još ne shvaćaš, shvatit ćeš poslije. Poslije čega? I ne samo to, kaže mu, ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Za imati dijela s Isusom, trebaš proći tu čudnu terapiju. Biti opran gdje si prljav, gdje smrdiš, gdje je nelagodno. Biti dotaknut tamo gdje si osjetljiv. U Ivanovom evanđelju Petar je slika crkve, slika učenika, ali slika svakog od nas. I kako bi imao dijela s Isusom, Petar treba proći kroz jedno iskustvo. Treba proći kroz jedno iskustvo koje mu je nužno, ako želi biti s Isusom, ako želi imati dijela s njime. A Isus mu kaže, shvatit ćeš, ali ne sad, poslije. Poslije čega? Poslije izdaje. Petar će Isusa izdati 3 puta. I to je ključni prijelaz u Petrovom životu. Petar ne može postati papa. Petar ne može postati poglavar učenika. Petar ne može biti stijena. Petar ne može učvrstiti braću u vjeri. Tako dugo dok ne izda Isusa. Petar ne može imati dijela s Kristom dok ga ne izda. Da bi mogao biti Kristov namjesnik na zemlji, Isus ga želi provesti kroz to jedno čudno iskustvo. Izdaje. Nijekanja. Braći i sestre, Petar treba biti opran gdje je prljav. Drugim riječima, Petar ne može imati dijela s Isusom. Petar ne može biti prvi učenik, Petar ne može biti namjesnik na zemlji Kristov. Tako dugo dok nosi masku savršenog učenika. Tako dugo dok misli da je dobar, da je svet, da je sve riskirao i ostavio za Isusa. Tako dugo dok nešto od Isusa skriva. Tako dugo dok se boji pokazati probleme. Tako dugo dok se boji otvoriti svoje srce. Tako dugo dok se boji Isusu pokazati svoje slabosti. Svu onu trulež koja stanuje u njegovome srcu, a koja će izaći na vidjelo kad ga Židovi stisnu za zid i kad će zanijekati Isusa 3 puta. Poput Pavla, koji će se cijeli život sjećati da je ubijao kršćane, i Petar će se cijeli svoj život sjećati da je izdao Isusa. Da je u jednom trenutku bio slab. Da je u jednom trenutku pogriješio. Da je u jednom trenutku onoga koga je najviše ljubio izdao. Cijeli svoj život će se toga sjećati. Znate, jako je malo događaja koji se spominju u sva 4 evanđelja. Jako malo. Petarova izdaja je jedan od tih događaja koji se spominju u sva 4 evanđelja. I evanđelja koja inače ne ulaze u detalje oko ničega, oko Petrove izdaje ulaze do najsitnije detalje. I kad čitaš Isusovu muku, Petrova izdaja nije potrebno prepričavati. Jer da je nema, muka Isusa Krista bi savršeno funkcionirala. I sve bi se razumjelo. Zašto evanđelisti svi ubacuju u muku jedan događaj iz Petrova života? Jedan Petrov privatni događaj. Ko je bio prisutan u trenutku kad je Isus izdao Petra? Isus i Petar. Nije bilo drugih. Kako mi danas znamo da je Petar izdao Isusa? U tom trenutku su bili prisutni samo Petar i Isus. Petar je o tome govorio. Petar je vikao na sva vrata da je izdao Isusa. Mi ne bismo znali da je Petar izdao Isusa, da Petar o tome nije govorio. Još nešto. Petar je u prvoj crkvi imao apsolutni autoritet. Imao je apsolutnu vlast koja se nije dovodila u pitanje ni u čemu. Da je Petar zaželio samo da se iz sjećanja crkve izbriše
sjećanje na njegovu izdaju Isusa, mi danas ne bismo imali to u evanđelju. Bilo je dovoljno Petru da zaželi da se njegova izdaja ne spominje. I mi danas zato ne bismo znali. Jer to je znao Isus i to je znao Petar. I ako mi danas slušamo o Petrovoj izdaji, to je zato jer je Petar htio sačuvati uspomenu na taj događaj. Htio je da mi danas slušamo o tome da je prvi papa Isusa izdao, i to ne jednom, nego tri puta. I njemu je ta uspomena bila draga. Znači, sestre, ne može se imati dijela s Isusom Kristom bez tog iskustva. Postoji jedan dio koji je prljav, koji je neugodan, koji je skriven od pogleda drugih. Postoji jedan dio koji je neugodan za dodir, kojeg se stidimo. I tu nas Isus želi susresti. Tu nas Isus želi oprati, tu nas Isus želi poljubiti. Baš tu, gdje smo osjetljivi, gdje smo jadni, gdje smo slabi, gdje smo grešni. Zašto je to potrebno? Zašto Isus želi nama svima priuštiti iskustvo da nas On poljubi tamo gdje smo slabi, grešni? S čime završava današnje evanđelje? Riječima, primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih. Učenik slijedi učitelja. Predaje ono što je primio. Što smo mi primili? Što je nama Isus dao da mi možemo predavati dalje? S jedne strane, susret s našom slabošću, grešnošću, jadom, prljavštinom, nedosljednošću, izdajom. S druge strane, Isusov pogled pun nježnosti, milosrđa, praštanja. Što je Petar mislio o sebi? Petar je o sebi mislio da je dobar. Da je vrijedan slijediti Isusa. Da je bolji od drugih. Da će on sve ostaviti i poći za Isusom Kristom. Vjerovao je da će Isusa slijediti kamo god Isus pošao. Vjerovao je da je hrabar i da je pouzdan, da je vjeran. A skrivao je svoju slabost. Skrivao je u srcu i od sebe izdaju Isusa. I kada je on rekao te večeri, nisam njegov učenik, ne znam o kome pričaš, nije lagao, rekao istinu. Petrova izdaja nije laž. Ona je istina. Nisam njegov učenik. To je istina. Znači, sestre, kakve to veze ima s nama danas? To je iskustvo kroz koje svi moramo proći. Iskustvo lupanja glavom o zid. Jer pazite, govorim to i sebi prije svega, a onda i vama. Biti brat, biti sestra, biti prijatelj, biti muž, biti žena, biti svećenik, znači nužno, prije ili kasnije, doći u dodir s nečistoćom drugih. Doći u dodir s prljavštinom druge osobe. I dvije su nam mogućnosti u tom trenutku. Možemo svoje ruke oprati, kao što ih je oprao Pilat, ili možemo svoje ruke sprljati, kao što ih je sprljao Isus Krist. Jer možemo misliti kako su izgledale Isusove ruke, nakon što je oprao noge učenicima. Ako se ne izložimo, ako svoju nečistoću ne izložimo Kristu, da nas dotakne tamo gdje smo mi slabi, tamo gdje smo mi izdali njega, tamo gdje smo mi jadni, tamo gdje nas boli, tamo gdje je nama neugodno, nećemo se moći susresti niti s nečistoćom drugih oko nas. Ne možemo očekivati da ćemo ostati pokraj drugih kad pokažu svoje slabosti, ako mi Kristu ne dopustimo da On nas opere tamo gdje smo mi prljavi. Dopustiti Bogu da opere našu nečistoću. Skinuti masku pred Bogom. Dopustiti nas da nas vidi takve kakvi jesmo. To je nužno. To je korak koji bismo htjeli preskočiti, ali koji ne možemo preskočiti.
Jer kako ćemo ikada pružiti bezuvjetnu ljubav drugima, ako je nismo primili? Evo, ispred nas večeras su ovi naši župljani, 12 apostola. I oni nam pomažu da ovo naše slavlje večeras ne ostane apstraktno, daleko u mislima, teoretsko, nego da se spustimo u stvarnost. I jedno je sigurno, njihova stopala večeras su najčišća na svijetu. Ali još nešto je sigurno. Njima je više neugodno nego meni koji ću im oprati noge. Jer nije lako dopustiti drugome da te dotakne gdje si osjetljiv. Da vidi tvoju nečistoću. Braće i sestre, neka nam ovaj obred koji će sada uslijediti pomogne da do izražaja dođe naša nelagoda, naš sram, naša stid, naše slabosti, sve ono što mi obično skrivamo pred očima drugih. Jer večeras Isus Krist kaže: odmori se. Odmori se od nošenja maske, odmori se od toga da se praviš drugo nego što jesi. Budi ono što jesi, slab, siromašan. Jer ispred nas je jedan gospodin koji se spušta do naših nogu i koji nas ljubi tamo gdje smo nečisti, zato jer smo dragocjeni u njegovim očima. I neka nam gospodin daruje ove godine slaviti jedan drugačiji Uskrs. Neka nam pomogne shvatiti, povjerovati kakav je on Bog. Bog koji nas ljubi takve kakvi jesmo, pred kojim se ne trebamo pretvarati. Nemojmo ostati umišljeni pravednici, koji primaju bezbrojne milosti, ali u srcu, u dubini misle da to i zaslužuju. Nego dopustimo Kristu da nas opere tamo gdje smo grešni i nečisti. I ne zaboravimo. I s tim ću završiti. Uskrs je slavlje prijelaza u novi život. To je Pasha, prijelaz. A Pasha je slavlje robova. Samo robovi slave Pashu. Izraelci, čuli smo u prvom čitanju, slave Pashu jer su bili robovi, jer jesu robovi. I u jednom trenutku od tog robstva bivaju oslobođeni. Samo robovi slave Pashu. Samo robovi slave Uskrs. I svako od nas ima svoje robstvo. Svatko od nas ima nešto što ga tlači, muči, opterećuje, što guši slobodu. Evo, bez obzira koji bili tvoji labirinti u kojima si se ti izgubio, bez obzira koja bila nečistoća koju ti nosiš u svome srcu ili u svome tijelu, bez obzira kako nisko pao ili kako ponižena možda bila, bez obzira kako teška bila tvoja razočarenja, dopusti Isusu da ti iskaže svu svoju ljubav, svu svoju nježnost, svu svoju očinsku, bratsku, prijateljsku blizinu. I povjeruj večeras, gledajući ovaj obred, da te Isus ne ljubi usprkos tvojim grijesima, nego zajedno s njima. Da te Isus ne ljubi unatoč tvojim slabostima i nečistoćama, nego zajedno s njima. Dopusti tvome Bogu da to opere. Amen.